Hvaljeni Isus i Marija, dragi prijatelji udruge Hrvatska za život i pratitelji našeg YouTube kanala. U ovom ćemo videu predstaviti još jedan od programa naše udruge, a to je iscijeljenje očeva srca. Više o tome reći će vam Vedran Politeo. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Vedran Politeo i voditelj sam tima Iscijeljenje očeva srca koji djeluje pod udrugom Hrvatska za život. Program Iscijeljenje očeva srca je program duhovnih vježbi za muškarce koji na svome srcu nose ranu pobačaja. Rana pobačaja je velika stvarnost i za muškarce i za žene, te smo kroz djelovanje udruge primijetili da osim programa koji smo otvorili za žene oprostom oslobođene, javila se velika potreba i upit muškaraca koji isto tako nose ranu pobačaja na svom srcu. Iscijeljenje očeva srca je program koji se odvija u duhovnim vježbama kroz 3 dana, gdje se svakom muškarcu vraća dostojanstvo djeteta Božjega, gdje on upoznaje Boga Oca, gdje se susreće sa problemom ljutnje, gdje se susreće sa problemom zamjeranja, gdje ostavlja svoje srce, otvara ga prema Gospodinu i zove Gospodina da uđe u njegove srce, da izliječi rane koje su nastale pobačajem. Evo, i ja sam sam prije 15 godina imao pobačaj i koji je ostavio u mom životu velike rane i jednu veliku prazninu. Godinama nisam mogao poslije pobačaja imati smislenu vezu. Naravno i ta veza u kojoj sam bio kada smo napravili pobačaj je vrlo brzo se uništila, jer statistički 85% veza puca nakon pobačaja. Jer pobačaj uništava ono što je najbitnije u nama, a to je naša smisao. Smisao muškarca, smisao žene, smisao obitelji. I ostavlja duboke rane. Rane nepovjerenja, rane odbačenosti. I evo, upravo zbog toga pokrenula je inicijativa 40 dana za život, odnosno udruga Hrvatska za život i program prvo za iscijeljenje rana pobačaja kod žene, a onda i kod muškaraca. Bilo rane pobačaja koje su nastale namjernim, izabranim pobačajem ili spontanim pobačajem, jer i spontani pobačaj ostavlja duboke rane i praznine i osjećaj neuspješnosti u srcima i muškaraca i žena. Svakih nekoliko mjeseci organiziraju se te duhovne vježbe u raznim gradovima u Hrvatskoj, te pozivam evo sve muškarce koji nose ranu pobačaja na svom srcu da se prijave. Kod muškaraca je malo različita situacija evo nego kod žena, to smo susreli evo u ovom djelovanju. Muškarci se puno teže otvaraju, puno češće misle da sami trebaju riješiti taj problem, da tu ranu koju nose ne trebaju podijeliti s nikim, da je ne trebaju otvoriti, nego da jednostavno oni sami mogu pronaći način. Sreća je naša što imamo zapravo Gospodina koji nam može u cijelom tom putu pomoći, jer veliki dio puta možemo preći sami, ali bez otvaranja srca Gospodinu, bez otvaranja svoga srca općenito, teško možemo zaliječiti te rane, a najčešće kad ih ne možemo ni priznati, niti prihvatiti sami da zapravo nosimo tu ranu. Razmislite malo, evo, pogledajte u svoje srce ako imate iskustvo pobačaja i promotrite svoja djela i vidjet ćete koliko ljutnje ima u vašim djelima, vidjet ćete koliko nepovjerenja ima u vašim djelima. Probajte se prisjetiti tog dana kada ste se odlučili na pobačaj i razmislite o njemu i vidjet ćete kako će vaša rana početi izvirati. Ali evo, radosna je vijest što tu nije kraj, što Gospodin zapravo želi zaliječiti upravo svakog muškarca, upravo svaku ženu, upravo svaku osobu koja je vezana uz pobačaj i koja je imala to iskustvo. Ne bojte se, budite hrabri, jednostavno postoji rješenje, postoji put. Na internet stranicama Udruge Hrvatske za život možete naći kontakte od programa Iscijeljenje očeva srca
Jednako tako imamo i stranicu na Facebooku Iscjeljenje očeva srca preko koje nas možete kontaktirati, te tako možete se prijaviti za program Iscjeljenje očeva srca ili probati saznati nekakvu informaciju koja vam je bitna. Slobodno nas nazovite, ispričajte svoju priču, predstavite nam nekog ko možda ima tu priču pa ne može sam nazvati, stupite u kontakt jer u svakom slučaju željni smo pomoći, tu smo, Gospodin nas je pozvao da budemo raspoloživi upravo za vas. Meni je Gospodin pomogao, izliječio je moje srce, omogućio mi je da imam normalan život, da uspostavim funkcionalnu, sposobnu vezu, da uđem u kršćanski brak, da imam evo sad 3 djece i da mogu svaki dan zahvaljivati Gospodinu što je unatoč tome što sam napravio veliko zlo, on iščistio moje srce i poveo me putem ljubavi. Evo zato sam danas tu, raspoloživ isto za vas kojima je potrebna pomoć, kako bi svi zajedno uz pomoć zapravo našeg Gospodina koji će izliječiti svako srce koje mu se otvori, mogli evo zajedno klicati njegovo ime i jednom u vječnosti biti zajedno sa tom našom dječicom koju smo možda zbog neznanja, možda zbog oholosti, zbog sebičnosti u tom trenutku napustili. Evo i za kraj bih vam rekao neka iskustva zapravo tih seminara, koliko ti seminari su fantastični i kako možete vidjeti Božje djelo, čudo na djelu. Kao što je Isus rekao da u 3 dana može obnoviti hram, to se zaista dešava pred očiju sviju nas. Kada osoba dođe na duhovne vježbe, sva srušena, ruševina od ljudi, ruševina od osobe, nesigurna, slomljena, opijena tugom, bez smješka na licu i onda za 3 dana izlazi nova osoba, nanovo rođena, od Gospodina preobličena u novoga stvora koji kliče Gospodinu, koji slavi Gospodina, koji je oprostio sam sebi i koji ima novo svjetlo u oku, novi cilj u životu i novi put ispred njega i evo radosno kliče. Zato vam kažem, postoji nada, postoji put, nisi sam, javi se, dođi pred Gospodina i evo, pusti ljubav u svoje srce. U ovom ste videu vidjeli našeg Vedrana Politea koji vam je predstavio još jedan od programa Udruge Hrvatska za život Iscjeljenje očeva srca. Svi oni očevi koji kod sebe primijete posljedice nakon iskustva pobačaja, bilo da se dogodio namjernim putem, odnosno izabranim ili spontanim, slobodno nam se mogu javiti za pomoć. Više o svemu možete vidjeti u opisu. Hvaljen Isus i Marija.